knjiga nije, kao što nosi naziv, nismo je mogli krstiti, nego smo je dali tako Domovinski grad kroz objektiv, Đakovački objektiv. Znači nije samo u stvari Đakovo unutra zastupljeno, nego da ne kažem ja po cijeloj državi značajno od Zagreba pa prema razmjenama, oslobođenje vojarni, druga razmjena tu, onda imamo Vukovara, uglavnom zastupljeno je sve unutra od prvog općeg sabora, formiranja ZNG-a u Zagrebu, dolazak pape prvi puta, selitba ovoga bana Jelačića na placi, to je bilo to, u stvari sve od knjizi. Da. Sve su vaše fotografije? Sve. Godine su, da ne kažem, bilo je nešto malo 89. znači 90. 98. I zadnje ima 2011. Prva bojna od Batorija ovdje koja su imali 20 godišnjicu, to je zadnje. Da. Naziv je knjige Đakovačkim objektivom, zato što se te fotografije ne odnose samo na područje Đakova i Đakovštine, nego zapravo pokazuju gdje su Đakovčani bili tijekom Domovinskog rata, tako da je u toj fotomonografiji, koja je inače deveta po redu u izdanju našeg centra, zastupani događaj praktično od 90. godine do 98. godine. Ali u svakoj ta fotografija je pokazuje gdje su Đakovčani bili i 90. na postrojavanju Kranjčevićevo i na prvom saboru HDZ-a, pa sve do Ovčare, pokopa na Ovčari, odnosno otkrivanja spomen područja i pokopa na memorijalnom centru u Vukovaru. Gospodin Perić je rekao da bi se dalo napraviti još jedna takva. Ma naravno, još nekoliko, koliko ima fotografija. Ovdje što smo odabrali smo upravo na način da pokrijemo tu jednu kronologiju Domovinskog rata od samih početaka, od praktično zadnje štafete do mirne reintegracije zadnjeg okupiranog dijela Republike Hrvatske. I naravno nastojali smo pokazati i stradanje civila, i stradanje vojnika, i stradanje građevina, znači jedan urbicid i crkava na ovom području, ali prije svega smo nastojali da što većoj mjeri budu zastupljeni momci koji su bili i djevojke koji su bile u postrebama Đakovačkim u Domovinskom ratu. Na neki način ovo je spomenik, ja volim reći, jednom razdoblju hrvatske povijesti, spomenik ljudima koji su branili Hrvatsku i na kraju kraja spomenik Đakovu i Đakovštini, odnosno onome što je Đakovo značilo u Domovinskom ratu, jer sam uvod u knjigu je tekstualni, govori se o oslobađanju vojarni u Đakovu. Smatram da to je jedna tema koja nije dovoljno dobro prezentirana i iskoristili smo memoarsko gradivo koje je bilo snimano za film o Đakovu, pa smo taj dio jednostavno stavili kao uvod, nek se zna važnost osvajanja vojarni za obranu ne samo Đakova i Đakovštine, nego istočne Hrvatske, ali zapravo cijele Hrvatske. Ja vjerujem da svaka kuća u Đakovu bi poželjela imati ovu fotomonografiju, jer ponavljam, mnogo ljudi je ovdje na tim slikama i ponavljam, to je spomenik njihovom sudjelovanju u Domovinskom ratu. Tako da vjerujem da, nažalost, edicija je bila mala, takva su danas sredstva financijska. Zato je cijena knjige nešto malo veća, ali je zaista, evo, mislim da ni u jednoj fotomonografiji koju smo izdali, ove deveta po redu, nema toliko fotografija. Negdje najmanje 550 fotografija je na jednom mjestu vezano uz Đakovčane i Đakovštinu u Domovinskom ratu. Je bilo teško izabrati? Pa je. Najveći dio fotografija su ljudi iz Đakova i Đakovštine u odorama ili na nekim položajima koji su bili važni tijekom Domovinskog rata.